Jokiću u dresu Srbije. Pričao sam sa Bešićem, imamo plan. 24-7, sport košarka. 12. maj, 17:48. MVP NBA lige o igranju za nacionalnu selekciju superstar Denvera Nikola Jokić drugo proleće uzastopno je glavna vest širom planete. Sjajni srpski as odbranio je MVP priznanje u NBA ligi, a njegovi Nageci su mu u tu čast priredili veliko iznenađenje u rodnom Somboru, koji je posljednjih sati verovatno najviše spominjani grad na planeti. Ipak, i u momentima velikog slavlja kod navijača u Srbiji provejava zebnja da li će najbolji košarkaš na svetu ove jeseni igrati u dresu sa državnim grbom. Nije to mogao da potvrdi selektor Svetislav Pešić, ne može ni Nikola Jokić, iako deluje da obostrana želja za saradnjom nije sporna. Pričao sam sa selektorom Svetislavom Pešićem. Imamo neki plan, vidjet ćemo da li će to tako da bude. Vidjet ćemo još šta će se izdešavati. Ne mogu sada da dam odgovor, sačekat ću još, rekao je Jokić. Uskoro opširnije. Krivokapić, Mareš, Međunarodni Višegradski fond smatramo važnim korakom za unapređenje regionalnih odnosa. Vijesti, Vijesti politika. 12. maj, 17:49. Na sastanku je istaknuto da će Crna Gora nastaviti da njeguje sadržajne odnose sa svim zemljama Višegradske grupe, kao i sa Međunarodnim Višegradskim fondom. Ministar vanjskih poslova, MVP, Ranko Krivokapić sastao se danas sa izvršnim direktorom Međunarodnog Višegradskog fonda Petrom Marešom. Kako je saopšteno iz MVP, na sastanku je ocjenjeno da Crna Gora sa svim državama Višegradske grupe, Mađarska, Poljska, Slovačka i Češka, ostvaruje uspješnu saradnju, baziranu na prijateljskim odnosima, otvorenosti i međusobnoj podršci kako na bilateralnom tako i na regionalnom nivou. U tom kontekstu, apostrofirano je da njen mehanizam Međunarodni Višegradski fond smatramo važnim korakom za unapređenje regionalnih odnosa, kroz podršku u oblasti kulture, naučne i studentske razmjene, istraživanja, prekogranične saradnje i promocije turizma, navodi se u saopštenju. Krivokapić je, kako se navodi, pozdravio istrajnu podršku zemalja Višegradske grupe, kao i nesebično dijeljenje dragocenih iskustava ovog skladnog kvarteta Centralne Europe koji predstavlja, posebno za nas, stanovnike Zapadnog Balkana, sjajan primjer kako treba da izgleda kvalitetna i uspješna integracija u EU. Na sastanku je istaknuto da će Crna Gora nastaviti da njeguje sadržajne odnose sa svim zemljama Višegradske grupe, kao i sa Međunarodnim Višegradskim fondom, zaključuje se u saopštenju. Vojnović, apsolutni prioritet je pronalazak rješenja za poboljšanje statusa prosvjetnih radnika. Vijesti, Vijesti društvo. 12. maj, 17:49. Upoznat sam sa problemima sa kojima se prosvjetni radnici suočavaju dugi niz godina, a koji se posebno odnose na neadekvatan ekonomski položaj. Taj status se može i mora poboljšati zajedničkim zalaganjem kako Ministarstva prosvjete i sindikata, tako i drugih relevantnih institucija, istakao je Vojnović. Apsolutni prioritet ministarstva je pronalazak optimalnog rješenja u okviru zakonskih mogućnosti za poboljšanje materijalno-pravnog statusa prosvjetnih radnika, saopštio je danas ministar prosvjete, Miomir Vojnović. Iz Ministarstva prosvjete je saopšteno da je Vojnović danas u prostorijama ministarstva održao sastanak sa predstavnicima sindikata prosvjete Crne Gore, na čelu sa predsjednikom sindikata, Radomirom Božovićem. U saopštenju se navodi da je Vojnović izrazio zadovoljstvo na prilici da se na ovom nivou otvoreno razgovara o krucijalnim pitanjima u oblasti prosvjete, ali i uvjerenje da ovaj sastanak predstavlja početak uspješne saradnje. Upoznat sam sa problemima sa kojima se prosvjetni radnici suočavaju dugi niz godina, a koji se posebno odnose na neadekvatan ekonomski položaj. Taj status se može i mora poboljšati zajedničkim zalaganjem kako Ministarstva prosvjete i sindikata, tako i drugih relevantnih institucija, istakao je Vojnović. U saopštenju se navodi da je Božović saopštio da sindikat u Ministarstvu prosvjete vidi pouzdanog partnera i saradnika u ostvarivanju zajedničkog cilja, a to je dobrobit prosvjetnih radnika u Crnoj Gori.
Iz Ministarstva prosvjete su kazali i da je Božović iznio glavne probleme i izazove sa kojima se zaposleni u prosvjeti suočavaju, kao i konstruktivne predloge za njihovo rješavanje. Jedan od njih je, po riječima Božovića, početak rada na izmjenama i dopunama granskog kolektivnog ugovora za oblast prosvjete, te formiranje radne grupe sačinjene od predstavnika ministarstva i sindikata, koje bi se sastajala najmanje jednom mjesečno i rješavala sve tekuće probleme zaposlenih u prosvjeti. On je posebno istakao problem statusa defektologa nastavnika kojima je umanjen koeficijent zarade, kao i potrebu regulisanja prevoza za prosvjetne radnike koji putuju, kroz zakonska rješenja. Također, Božović je apostrofirao mogućnost uvođenja obavezne jubilarne nagrade za prosvjetne radnike, piše u saopštenju Ministarstva prosvjete. U saopštenju se navodi da se Vojinović saglasio da prevoz predstavlja veliki problem, na koji će, kako se dodaje, ministarstvo biti fokusirano u narednom periodu. U tom smislu, Vojinović je predočio da je prepoznata potreba za izmjenom kako granskog kolektivnog ugovora, tako i ostalih zakonskih propisa u oblasti prosvjete, u cilju izjednačavanja norme časova na svim nivoima obrazovanja i unapređenja položaja zaposlenih u prosvjeti, piše u saopštenju. Vojinović je poručio da je spreman da prisustvuje narednoj sjednici glavnog odbora sindikata prosvjete i direktno čuje od većeg broja njihovih predstavnika pojedinosti o temama koje su danas otvorili. Kako bi se saradnja intenzivirala na različitim nivoima, te kako bismo zajednički došli do odgovarajućeg modela i zadovoljili potrebe naših prosvjetara, poručio je Vojinović. Sastanku su također prisustvovali sekretarka ministarstva, Jovana Ostojić, načelnik Direkcije za strategije, normativno-pravne poslove i harmonizaciju, Mijelo Đurić, načelnica u Direktoratu za tercijarno obrazovanje Milica Žižić, kao i savjetnici u Direkciji za financije, Jelica Đurić i Ivan Zvicer. Ispred sindikata, učešće na sastanku su uzeli predsjednik gradskog odbora SPCG Podgorica Jovan Drašković, potpredsjednici SPCG Stanka Vukčević i Biljana Mosurović i predsjednik glavnog odbora SPCG Oliver Jakovljević. Konstrakta večeras nastupa treća, zbog detalja u nastupu ući će u povijest Eurosonga. Index, magazin. 12. maj, 17:48. Večeras se održava druga polufinalna večer Eurosonga. Show će otvoriti Finska, a zatvoriti Češka. Večeras se natječe 18 zemalja, za razliku od prve polufinalne večeri kad se natjecalo 17 zemalja. Srbija s pjesmom In corpore sano nastupa treća. Čitav redoslijed nastupa možete vidjeti u tablici niže. Inače, srpska predstavnica Konstrakta večerašnjom će izvedbom ući u povijest tog natjecanja. Naime, bit će to prvi put da će neki natjecatelj otpjevati dio pjesme i na latinskom jeziku. Ujedno će to biti i prvi put da neki natjecatelj kombinira latinski u nastupu s nekim drugim jezikom. Tekst za pjesmu In corpore sano napisala je sama Konstrakta, koja je uzmilovana Boškovića autorica i glazbe. Konstrakta po kladionicama ima velike šanse za ulazak u subotnje finale natjecanja, a u top 10 favorita je i za pobjedu. Ranije smo pitali čitatelje misle li da će srpska predstavnica uspjeti izboriti finale. Čak 86% sudionika ankete misli da hoće, a svoj glas možete dati i vi ovdje. Adele kupila vilu od Silvestera Stallonea, započela novi život sa sportskim agentom. Avaz Showbiz Jet Set. 12. maj, 17:48. Adele i Rich Paul foto, agencije pjevačica Adele, pohvalila se na društvenim mrežama važnim novostima iz privatnog života. Slavna Britanka uselila je u novu luksuznu vilu na Beverly Hillsu i to s novim dečkom, sportskim agentom Richom Paulom, Rich, s kojim je u vezi već nekoliko mjeseci. Adele je objavila fotografiju na kojoj pozira s Paulom ispred nove nekretnine, dok zajedno drže ključ u rukama te poručila, vrijeme leti. A post shared by Adele, inače, ovo luksuzno imanje na Beverly Hillsu pjevačica i sportski agent kupili su od glumca Silvestera Stallonea, Sylvester Stallone, za vrtoglavih $58 miliona.
Imanje se prostire na više od 1700 kvadrata, dizajnirao ga je arhitekt Richard Landry, a ima čak 8 spavaćih soba i 12 kupaonica. Impresivna unutrašnjost kuće plijenila je pažnju još u oglasima, a opremljena je luksuznim dizajnerskim namještajem, pomno isplanirana te ima vrhunske uređaje u svim bitnim prostorijama. Posebna je zbog prostranog vanjskog bazena na rubu posjeda, s kojeg se prostire pogled na okolna brda Elaa. Inače, ovo su i prve zajedničke fotografije koju je Adele objavila na svom Instagram profilu otkako je ponovo zaljubljena. Zajedno su od septembra prošle godine, a to je ujedno njena prva veza nakon razvoda od supruga Simona Koneckog, s kojim ima 9-godišnjeg sina Angela, Angel. Policija ga traži. Ovo je identitet muškaraca iz Zenice koji je udario studenta na drveni Porscheom pa pobjegao. A vas, vijesti bih. 12. maj, 17:33. S mjesta nesreće, pobjegao s lica mjesta foto. A vas vozač koji je prije 2 dana udario Porscheom studenta na drveni u Sarajevu, a zatim pobjegao je 27-godišnji Elbin Travnjak iz Zenice, saznaje portal Avaza. Za njim je danas raspisana potraga o čemu je u depeši obaviješten i MUP ZDK. Izvori portala Avaza tvrde da je izdat nalog za njegovim hapšenjem nakon što je utvrđeno da se nalazio za volanom automobila koji je udario studenta, a zatim se udaljio s lica mjesta. Policijski službenici kantona Sarajevo nedugo su nakon toga pronašli terenac na području općine Stari Grad i identifikovali vlasnika, koji je tvrdio da nije vozio automobil. Daljnim pretragama utvrđeno je da je riječ o vozaču iz Zenice. Saobraćajna nesreća se dogodila kod pješačkog prijelaza kod Fakulteta političkih nauka, a povrijeđen je student prve godine, također iz Zenice, koji je zadobio teže tjelesne povrede. Podsjećamo, iz MUP-a kantona Sarajevo oglasili su se povodom ovog nemilog događaja. Dana 10. maj 2022, godine u 13:40 sati u ulici Skenderija, općina Centar Sarajevo, dogodila se saobraćajna nesreća. Tom prilikom došlo je do udara i obaranja na kolovoz pješaka Veje, rođen 2002. godine u Zenici, gdje je i nastanjen, od strane putničkog motornog vozila marke Porsche Cayenne, reg oznaka O52M367, kojim je upravljao NN vozač. Nakon saobraćajne nezgode NN vozač se vozilom udaljio sa mjesta događaja ne ukazavši pomoć osobi povrijeđenoj u saobraćajnoj nesreći, navode iz policije. Operativnim radom na terenu, policijski službenici su u ulici za Beglukom, općina Stari Grad Sarajevo pronašli predmetno vozilo. Najsmireniji fudbaler Chelsea izgubio živce, jednostavno je ustao i prekinuo utakmicu. Avaz offside. 12. maj, 17:44. Kante odšetao nakon što je prekinuo utakmicu foto, Print Screen popularna fudbalska simulacija FIFA jedna je od najlegendarnijih videoigara koju igra cijela planeta. Među onima koji posebno vole ovu igru su i poznati svjetski fudbaleri. Ipak, neki možda i ne bi trebali da se bave ovom videoigrom, ako već ne mogu da podnesu poraze, kao na primjer sjajni francuski veznjak N'Golo Kante, N'Golo, koji inače slovi za izuzetno smirenog i staloženog igrača. Međutim, kad je u pitanju FIFA, čini se da čak i Kante može da izgubi živce, što pokazuje i snimak koji je osvanuo na internetu, a na kojem se vidi reakcija Kanti u trenutku dok igra FIFA u i gubi 0-4 od saigrača iz Chelsea, Kaluma Hudson-Odoia, Kelam Huson-Odoi. Iznervirani Kante je ustao i jednostavno ugasio igricu, a Kelam se počeo smijati i pekati svog protivnika koji je uzeo mobitel i odšetao van prostorije. Mostovac Miletić, od doktora se traži da ubiju nerođenu bebu. Indeks, vijesti. 12. maj, 17:45. Marin Miletić oglasio se na Facebooku o slučaju Mirele Čavajde. Miletić se pita zbog čega nas tjeraju u rovove, ali ne objašnjava tko koga tjera u rovove. Zašto nas tjeraju u rovove? Žalosti gledati toliko bjesnila i mržnje u našem društvu koju je izazvala bolesna beba od 7 mjeseci u majčinoj utrobi.
Kada bi čovjek očekivao da bi se cijelo društvo trebalo ujediniti u svakom obliku pomoći majci, u pokušaju liječenja male bebice od 7 mjeseci, mi smo svjedoci teških riječi, napada i osuda, nerazumijevanja. Toliko nam nedostaje empatije prema onom drugome i drugačijem, pa i u ovakvim najzahtjevnijim, bolnim i moralno vrlo složenim i teškim životnim situacijama, piše Miletić. Miletić kaže kako nedostaje empatije, pa dodaje da se doktore tjera na ubojstvo. Čini mi se da te empatije ne nedostaje samo s jedne strane. Kao da se neki tako ugodno osjećaju u svojim rovovima pucajući po onim drugima. I to je isto zastrašujuće. Dok ne skupimo snage i ne pronađemo ljubavi, krenuti u susret jedni prema drugima, iza nas neće ostati ništa dobro i korisno. Samo nove podjele, nove rane i nove žalosti. Pod velikim pritiskom su i doktori od kojih se traži ubojstvo nerođene bebe. U ratu imamo mogućnost iskoristiti priziv savjesti i ne uzeti pušku u svoju ruku da bismo ubili drugog čovjeka. Ako liječnici ne žele učiniti nešto tako grozno i ne žele trpjeti potom u sebi teške posljedice, a Parlamentarna skupština Vijeća Europe 2010 jamči pravo priziva savjesti svim ljudima, zašto im oduzimati to pravo, zašto im silom guraju pušku u ruke? Zar je doktor robot bez savjesti i emocija? Zar je zakon sila koja uništava čovjeka, pita se Mostovac. I još ovo jako važno, govorio sam mnogo puta, oni koji misle da su Isusovi, moraju svako svoje djelo, misli i riječi prožeti, ljubavlju. Ako nema ljubavi i milosrđa, i za majku i za dijete, nema tu kršćanstva. Neka nam se Gospodin smiluje svima. Treba će nam, zaključuje. Bijeg od Hollywooda zvijezda Male kuće u preriji odrekla se droge, alkohola i plastičnih operacija, uživa u planinama, uzgajajući kokoši. Jutarnji, scena strane zvijezde. 12. maj 1746. Melissa Gilbert, glumica koja je utjelovila Lauru Ingalls, slatku djevojčicu u kultnoj američkoj seriji Mala kuća u preriji, koja se i danas emitira s velikim uspjehom, odlučila je odbaciti blještavila Hollywooda i sa suprugom redateljem Timothyem Busfieldom preselila se na imanje u planinskom području Catskills. Obzirom na to što je Gilbert ispričala Foxnessu, njezina odluka ne čudi, jer kao i mnogim drugim glumačkim zvijezdama koji su slavu okusili već kao djeca, život joj je bio poput nekog horora. Sada sam ja, bez boje za kosu, bez filera, bez implantata, bez botoksa. Samo se brinem o sebi. Trudim se jesti što bolje mogu. Pijem puno vode. I zbog toga stvarno uživam u procesu starenja, ispričala je danas 58-godišnja glumica objašnjavajući kako je našla spas u jednostavnom životu nakon što je pobjegla na imanje od 14 jutara koje su ona i suprug kupili prije 4 godine i platili ga tek $98,000. A post shared by Melissa Busfield, Melissa Gilbert official, odrekla se plastične kirurgije i hollywoodskih očekivanja, što nije bilo lako jer pod svjetla reflektora stigla je još kao trogodišnja djevojčica. Starenje je teška bitka. Na kraju svi gube. To se jednostavno ne uklapa u to tko sam ja i kakav je moj život sada. Iscrpljujuće je i nepotrebno. Morala sam pronaći mjesto u sebi, prestati to pokušavati ili osjećati da moram biti ono što svi drugi žele da budem, objašnjava Gilbert. A to su željeli od malena, posebno kada je kao 10-godišnja djevojčica dobila ulogu Laura Ingalls koja joj je obilježila karijeru. Mala kuća u preriji snimala se između 1974 i 1982, a glavni glumac bio je Michael Landon koji je preminuo 1991 kada mu je bilo samo 54 godine. Lindsay Greenbush, Michael Landon, Karen Gressel, Melissa Gilbert i Melissa Sue Anderson ni život ostatak kesta nije bio blistav, kako je to poslije u svojim memoarima otkrila Gilbert. Borila se s drogom i alkoholizmom, podvrgnuta je višestrukim plastičnim operacijama tijekom svoje karijere i imala niz veza s nekim od vodećih hollywoodskih zvijezda, uključujući Toma Cruisa. Glumica, koja je jednom priznala da je sama ispijala po 2 boce vina na večer, rekla je da su je privlačili muškarci koji su mirisali na alkohol, nakon što je godinama glumila uz producenta i zvijezdu Michaela Landona, koji je stalno pio votku iz šalice za kavu.
Gilbert je shvatila da ima problema s pićem kada se jedne noći onesvijestila i probudila u krevetu za pse. Incident ju je potaknuo da ode na terapiju i prisustvuje sastancima anonimnih alkoholičara, kako je to izvijestio Today 2009 godine. Imala je problem i s drogama, jer nije alkohol bio jedino u čemu je potražila spas, utjehu, a to ju je dovelo u još goru situaciju. Ova 58-godišnjakinja također je 3 puta operirala nos i to do svoje 20 godine nakon što je shvatila da joj vizažisti na setu šminkom oblikuju nos kako bi ga smanjili. Iza nje je i neplanirana trudnoća s tadašnjim dečkom Robom Loyom s kojim je počela izlaziti sa 17 godina. Timothy Busfield i Melissa Gilbert danas je u trećem braku sa 64-godišnjim Busfieldom za kojeg se udala 2013 i sada uživa u oštrim zimama, uzgajajući kokoši i hranu. Jačanje partnerstva, EU i Japan imaju toliko toga zajedničkog. Naše vrijednosti, demokracija i vladavina prava. Jutarnji, Novac Next. 12. maj, 17:44. Nakon što je prije 6 mjeseci obnovila odnos sa SAD-om kroz novo osnovano vijeće za trgovinu i tehnologiju, Europska unija sada radi na jačanju partnerstva s još jednim digitalnim divom. EU i Japan su se tijekom samita u Tokiju dogovorili da će pojačati suradnju u razvoju digitalnih tehnologija, kibernetičke sigurnosti i umjetne inteligencije. EU i Japan imaju toliko toga zajedničkog. Naše vrijednosti, demokracija i vladavina prava. Naš ekonomski model. Kao i određena vizija svijeta. Oboje promoviramo multilateralni globalni sustav, koji se temelji na pravilima osmišljenim da štite i koriste svima. Upravo zato što je ova vizija danas tako često osporavana, EU nastoji ojačati svoje odnose s partnerima koji imaju isto mišljenje, kao što je Japan, poručila je tijekom samita predsjednica komisije Ursula von der Leyen. Digitalno partnerstvo između Brisela i Tokija prvo je takve vrste između EU-a i druge zemlje. Obje zemlje složile su se koristiti strateško partnerstvo za jačanje i diverzifikaciju opskrbnih lanaca. Također su se složili da će službeno započeti razgovore o pridruživanju obzoru Europa i dodatno pojačati provedbu Zelenog saveza između EU-a i Japana. Naše će partnerstvo ojačati postojeći dijalog o tim pitanjima s ciljem postizanja konkretnih rezultata, posebice u pogledu 5G/6G tehnologija, sigurnih i etičkih primjena umjetne inteligencije i otpornosti globalnih lanaca opskrbe u industriji poluvodiča, istovremeno potičući otvoreno i inovativno okruženje. Digitalno partnerstvo također će nam omogućiti da radimo zajedno u područjima kao što su sigurna međunarodna povezanost i zelena podatkovna infrastruktura, privatnost, inovacije podataka, digitalna regulacija, razvoj digitalnih vještina za radnike i digitalna transformacija poduzeća, uključujući mala i srednja poduzeća te javne usluge, naglašavaju u priopćenju. Suradnja Europske unije i Japana čelnici su između ostalog razgovarali o vojnoj agresiji Rusije na Ukrajinu, kao i o postizanju slobodne i otvorene Indo-Pacifičke regije te osiguranju gospodarske i energetske sigurnosti. Von der Leyen je upozorila da je Rusija najizravnija prijetnja međunarodnom poretku zbog svog barbarskog rata u Ukrajini te je pohvalila snažan odgovor Japana na rusku agresiju na Ukrajinu. Ruska invazija na Ukrajinu nije samo pitanje Europe, ona potresa srž međunarodnog poretka, uključujući Aziju. To se ne smije tolerirati, rekao je japanski premijer Fumio Kishida. Kao članica skupine 7 vodećih demokratskih ekonomija, Japan je nedavno pristao na postupno ukidanje ili zabranu uvoza ruske nafte, među ostalim novim kaznenim mjerama. Dodajmo kako program EU-a Obzor Europa ima ključnu ulogu u implementaciji aktivnosti digitalnog istraživanja i inovacija. Proračun programa za 2021-2027 iznosi 95,5 milijardi eura, od čega je 13,6 milijardi eura namijenjeno poduzetništvu potaknuto istraživanjem, a 15,3 milijardi digitalizaciji, industriji i svemiru. U pregovorima o proračunu EU-a, zastupnici Europskog parlamenta osigurali su dodatnih 4 milijarde za program. Europarlamentarci su također usvojili i program Digitalna Europa, prvi financijski instrument EU-a posebno usmjeren na uvođenje tehnologije u poduzeće i kod građana, s proračunom od 7,6 milijardi eura.